Prvo mjesto koje će se večeras predstaviti je mjesto Rogoznica. Današnji poluotok čine nekad kopneni dio zvan Kopača i otočić Kopara, spojeni u cjelinu umjetnim nasipom dovršenim neposredno prije Drugog svjetskog rata. Stanovništvo općine broji oko 3000 stanovnika na površini od 71 km kvadratni s razvedenom obalom u duljini od 50 km. Mjesto je poznato i po svojoj luci koja još od antičkih vremena slovi kao jedna od najljepših i najsigurnijih na cijelom Jadranu. Uz značajnu turističku orijentaciju mještani se i danas tradicionalno bave ribarstvom i zemljoradnjom. Susjedni akvatori zbog neposredne blizine Punta Planke, na kojoj se sudaraju vjetrovi i morske struje, ima posebnu mikroklimu po kojoj se bitno razlikuje od ostatka Šibenskog primorja kojemu pripada. Atrakcija je i prirodno slano jezero mogućeg vulkanskog porijekla Zmajevo oko, koje u sebi krije niz legendi. Dame i gospodo, prvo mjesto koje će se predstaviti u ovom sajamskom dijelu je dakle Rogoznica, a Nikola će nam reći s čime se Rogoznica večeras predstavlja. Evo, prije nego smo krenuli s ovim službenim dijelom programa, večerašnjeg programa, ja sam obišao štandove i čini mi se da je ovo najmlađi štand ovdje večeras i uistinu mi je drago što možemo početi s najmlađima, kažu da na mlađima i najmlađima zapravo svijet ostaje. Dakle, u Rogoznici smo, možemo tako slobodno kazati, predstavlja nam se osnovna škola Rogoznica i turistička zajednica Rogoznice. Zapravo ovdje je kod nas, ispred nas, udruga Krtol, jel' tako? Je. Što nam večeras udruga Krtol može predstaviti ovdje, kakvim se sve to suvenirima bavite, a usput ćemo malo čuti ove mandoliniste. Možeš nam reći ko su oni? Oni su Kut Tomislav, oni imamo to treniraju u selu. I sviraju ovako od prigode do prigode. Dobro, evo, dakle, udruga Krtol, što nam večeras Rogoznica može predstaviti ovdje u jezerima? Ukratko. Pa imamo keramičke slike koje mi sami radimo, gline, kuće imamo, ulje, maslinovo ulje imamo, evo ga, tu, maslinovo ulje, to mi beremo u školi, onda ga proizvodimo. Dakle, vaše masline u osnovnoj školi i sami napravite to ulje. Vrlo zanimljivo, posebno je zanimljivo ovdje vidjeti i cijeli niz suvenira, autohtonih suvenira, naravno sa predmetima koji dolaze iz polja. Vidim ovdje stare panjeve, vidim ovdje neke stvari koje su izvađene iz mora. Hvala lijepa udruzi Krtol, nadam se da će jednako ovako uspješno nastaviti raditi kao i do sada. Vidim ima i suvi smokava, ne može bez suvi smokava u Rogoznici, tako?